Čovječe. Oblačno je. Oblačno je posvuda i povremeno mjestimice pada kiša. Vinkovci su na 16 stupnjeva, Bjelovar je na 14, Gospić na 13, Biograd i Brač su na 18 stupnjeva. Nestabilno, bit će nestabilno danas. Biće tebi na WC-u nestabilno. Biće nestabilno sa povremenom kišom i ovim grmljavinskim pljuščićima. Vada će kiša i nevrijeme može biti izraženije danas na Jadranu, mislim i danas i jučer je bilo